Na Baniji se u ovom trenutku europskim novcem gradi 14 stambenih zgrada. Ukupna vrijednost radova je 50 milijuna eura. Tko će imati pravo na novi stan, odredit će Središnji državni ured za obnovu. Svi koji imaju pozitivnu odluku o obnovi, koji su bili vlasnici nekretnina koje su vitalno oštećene potresom, a neće do trenutka dovršenja ovih zgrada biti u mogućnosti vratiti se u svoje stambene u kuće i zgrade. Stanovi u Topuskom, Gvozdu, Dvoru, Glini i Petrinji trebali bi biti privremeni dom za 308 obitelji. U Petrinji se upravo gradi 8 zgrada sa 128 stanova, od jednosobnih do četverosobnih. A u njih bi sljedećeg ljeta prvi trebali useliti oni koji u ovom trenutku žive u kontejnerima. Stanovnici kontejnerskog naselja ne nadaju se novim privremenim stanovima, nego obnovi svojih oštećenih stanova. Treba napraviti konstrukcijsku obnovu na zgradi u kojoj živimo. Sada već 2 godine vode nema u njoj. Podnijeli smo zahtjev za obnovu, još nismo dobili odgovor. Sada su napravili tek nakon 2 godine detaljni pregled zgrade. Službeno će 210 osoba drugi Božić dočekati u limenim zidovima. Jučer ih je pogodila vijest o još neobjašnjenoj smrti 2-mjesečne bebe u kontejnerskom naselju. Ne vjerujemo nikome. I tako da smo ogorčeni u tima kampovima. Šta se kaže da Božić ide svet? No, to ništa ne veseli, ništa. Samo tuga, jadi, ništa drugo. Ništa drugo. Jer bi to odjeta juče. Tragedija velika. Ko zna koliko će nas još pomrijeti. Ne mogu to vjerovati da to se tako dešava u Petrinji. Jel ima stanova? Gdje su ti stanova? Iz grada Petrinje objašnjavaju da stanovnicima kontejnerskog naselja već nekoliko mjeseci nude preseljenje u kuće, čiji bi najam plaćao grad. Na natječaj se tvrde javila samo jedna osoba. Pretpostavljaju da je razlog nejavljanja plaćanje režija, kojih su sada u kontejnerima oslobođeni. 2 godine od potresa predstavnici države prvi put mogu govoriti o prvim izgrađenim kućama. 6 kuća je potpuno dovršeno, 9 je u najvišoj fazi dovršenja. Mi smo preuzeli onaj dio priključaka na komunalnu infrastrukturu. To se očekuje. Na Baniji je oštećeno 35.000 objekata. 5.000 ih je neupotrebljivo. U ovom trenutku izvan svojih domova živi oko 5.800 ljudi. Zahtjev za obnovu podnijelo je 9.714 vlasnika, većinom za nekonstrukcijsku i 826 zahtjeva za konstrukcijsku obnovu. U ovom trenutku na Baniji su aktivna 103 državna gradilišta. Osim 6 novih kuća, država nema primjer dovršene konstrukcijske obnove, dok su građani u samoobnovi dovršili 1076 kuća. U ovom trenutku, kaže državni tajnik, njihov najveći problem je pronaći radnike. Marina Barukčić, Al Jazeera, Petrinja.